U emisiji 5x5 pogledajte. Grad Bjelovar 12. grad u Hrvatskoj po najviše povučenih sredstava iz Europske unije. Rastuća poduzetnička zona u općini Pisarovina. U Lekeniku u tijeku radovi rekonstrukcije društvenog doma i turističko-informativnog centra. Grad Bjelovar 12. je od ukupno 127 gradova u Hrvatskoj po najviše povučenih sredstava iz Europske unije. Riječ je o sredstvima koje su gradovi ostvarili u trogodišnjem razdoblju, a koliko je novca povukao grad i za koje projekte, pojasnio nam je gradonačelnik Dario Hrebak. Prema službenim podacima Ministarstva financija, koje gledaju koliko novca pristiže u gradske proračune, dakle, od 127 gradova u Republici Hrvatskoj, grad Bjelovar uvršten je među 12 najuspješnijih gradova po povlačenju sredstava iz europskih fondova. Dakle, mi smo prije 4 godine bili praktički na dnu, svega nekoliko manjih projekata je napravljeno iz europskih fondova. U ove 3 godine grad Bjelovar je povukao ogromnih 231 milijun kuna vrijednih projekata iz EU i nacionalne komponente. Dakle, to je praktički 1,5 godišnji gradski proračun u zadnje 3 godine. Mislim da je to veliki uspjeh. Mnogi naši kritičari optužuju nas za to da se troši veliki novac za PR, da se to samo uveličava i da se istina donosi na jedan drugačiji način. Ovo je, rekao bih, pljuska svima onima koji su nas kritizirali, a velika pohvala svim ljudima koji stoje upravo ovdje iza mene, koji su radili ove 3 godine mukotrpno, ne birajući dane, subote, nedjelje, jer kad se radi o europskim fondovima, onda nema niti slobodnih dana, onda nema niti godišnjih kad se hoće, onda se radi i vikendom. Dakle, svi ovi ljudi ovdje koji stoje iza mene su zaslužni upravo da u ove 3 godine grad Bjelovar bude među 10% najuspješnijih gradova u Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz europskih fondova. Svi znate, kada se takva količina novca, radi se o 231 milijun kuna, onda naravno da europski fondovi zahtijevaju i određenu vidljivost. Vi ste predstavnici medija, znajete i sami da tu vidljivost radimo upravo kroz pojačano oglašavanje, kroz PR, upravo zbog toga što nam to nalažu i europski fondovi. 231 milijun kuna je ogromna stavka, dakle, mi trošimo negdje oko milijun kuna godišnje na samo oglašavanje. Mislim da je to zanemarivo u odnosu na 231 milijun kuna vrijednih europskih i nacionalnih projekata koji su dodatno pored naših bjelovarskog novca, bjelovarskog poreznih obveznika došli. Naš glavni moto bio je ove zadnje 3 godine s jednom bjelovarskom kunom povući 4 ili 5 kuna iz europskih fondova. Na ovaj način smo to i uspjeli napraviti i ja se naravno zahvaljujem cijelom EU timu, svim ljudima u gradskoj upravi koji su radili upravo na provođenju ovih projekata. Ne sjećam se da smo u svih ovih 231 milijun kun imali nekakvih bitnih penala, a vi znate da kad se povlače ogromna sredstva iz europskih fondova, da obično slijeđuju i penali. Možda je bilo nekoliko stotina tisuća kuna eventualno penala, neki su nam procesi čak još i u žalbi gdje smatramo da smo i zakinuti, ali to je sve zanemarivo u odnosu na ogromnih 231 milijun kuna vrijednih europskih projekata. Bjelovar tu neće stati, po mom mišljenju najbolje tek dolazi, od mogućnosti financiranja toplica, od mogućnosti financiranja još jednog vrtića, državnog arhiva, od mogućnosti financiranja gradnje 6. osnovne škole. To su sve projekti kako naši kolege iz oporbe vole nazivati 3D simulacije. Mi dobro znamo što radimo. Evo, zadnje 3 godine su očito pokazatelj toga. Da biste nešto mogli na europski projekt prijaviti, morate imati i građevinsku dozvolu, morate imati glavni projekt, morate na kraju krajeva imati i 3D simulaciju kako biste svojim građanima mogli pokazati ono što planirate napraviti i kako bi dobili jedan feedback nazad od tih istih građana što misle o tim 3D simulacijama. Napravilo se puno, napravilo se dosta, a podaci su tu, egzaktni, vrlo jasni, dakle, službeni podaci Ministarstva financija koje je objavilo, dakle, grad Bjelovar je među 12
12 najuspješnijih gradova, odnosno 12. smo mjestu. Zašto smo napravili upravo ovdje ispred Doma kulture? Zato što je on u biti jedan od glavnih pokazatelja da se ne radi samo o 3D simulacijama, da se radi o konkretnim opipljivim stvarima. Vidjet ćete unutra, Dom kulture je praktički 90% po meni gotov. Možemo očekivati do kraja ovog mjeseca će biti radovi svi završeni. Što se tiče državnog arhiva, vidim da se jučer neke stvari vezano za državni arhiv otvorile. Znajte sami da smo mi tu ugostili ministricu, da smo oko državnog arhiva dobili određene informacije da bi ga bilo dobro prijaviti na upravo ovaj natječaj koji će se otvoriti, Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Projekt je vrijedan preko 10 milijuna kuna. A ono što je, evo, što želim javnosti još dodatno poručiti, imamo još jedne dobre vijesti. Dakle, na tom upravo zatvorenom natječaju Ministarstva kulture, grad Bjelovar je uz 1 milijun kuna dobivenih prošle godine za unutarnje uređenje Doma kulture dobio još 500.000 kuna za upremanje, dakle za opremu potrebnu za otvaranje i završetak radova za Dom kulture. Dakle, još dodatnih 1,5 milijuna kuna. Sve skupa Dom kulture, čuli ste i sami, će koštati negdje oko 17 milijuna kuna, ali tu će biti, pa ja vjerujem, gotovo nešto malo manje od pola novaca koje ćemo dobiti iz vanjskih izvora financiranja i mislim da to je isto jedan dobar primjer uspješnosti kako na koji način mi vodimo sve ove projekte. Od 18 objekata u školstvu, 14 je obnovljeno škola preko europskih fondova, još su nam ostale, dakle, 4 škole, projekti za sve te 4 škole su spremni. Čekamo naravno natječaj da se jave da i taj dio zatvorimo. Svi vrtići su obnovljeni, još jedan novi vrtić se gradi, dakle u Gudovcu, i još jednu 3D simulaciju imamo spremnu za još jedan projekt. Dakle, još jednog vrtića koji planiramo prijaviti i izgraditi, dakle, isto putem Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Tako da, živjele 3D simulacije, bit će ih još, samo neka ovako budemo uspješni u povlačenju sredstava. Poduzetništvo u Zagrebačkoj županiji buja, te je drugo po jačini u Republici Hrvatskoj odmah iza grada Zagreba. Na više od 100 hektara pisarovinskog zemljišta prostire se najjača gospodarska zona Zagrebačke županije. Rastuća poduzetnička zona zapošljava zavidan broj radnika, a i u vremenu korona krize posluje u plusu. Kakvi su bili njeni počeci, te kako možemo vidjeti njezinu budućnost, rekao nam je načelnik općine Pisarovina Tomo Kovačić. Naime, poduzetnička zona Pisarovina je osnovana 2005. godine, odlukom naravno općinskog vijeća općine Pisarovina, i tada je zapravo počeli su prvi koraci u izgradnji infrastrukture i prodaji tog zemljišta u gospodarskoj zoni Pisarovina. Mi smo tada, obzirom na lokaciju koju smo imali od 25 hektara, zapravo pokušali najprije uz glavnu cestu koja nam je bila kao glavna infrastrukturna prometnica i vodovodnu mrežu koja je također bila tu i taj dio elektroenergetske instalacija, zapravo krenuli sa tih 25 hektara i to je bio ovaj dio upravo uz ovu glavnu cestu i tu su se gradili prvi pogoni. Obzirom da je cijela zemljišta u našoj gospodarskoj zoni bila svega 2,5 eura po kvadratu, postoji izuzetni veliki interes za kupnju tog zemljišta i naravno da smo mi, kad smo procijenili, već ih je bilo 20-ak, procijenili smo da trebamo korigirati cijenu, ali zapravo da trebamo malo i promijeniti uvjete koji smo krenuli od početka, jer smo osjetili da mnogi poduzetnici su kupili zemljište zato što je jeftino, ali zapravo nisu imali namjeru odmah krenuti sa izgradnjom. Stoga smo krenuli u izmjenu naših odluka, gdje smo donijeli i odluku da ćemo ograničiti rokove za izgradnju poduzetničkih pogona u našoj gospodarskoj zoni i na taj način ih obvezati da te projekti krenu što brže i da zapravo to zemljište koje dajemo po tako povoljnim uvjetima zapravo bude ustavljeno u funkciju i da od toga i zajednica i svi skupa imamo i naravno koristi. Tako je i bilo, tako da smo nakon toga kad smo izgradili i kanalizaciju i obilaznicu Pisarovine sa Hrvatskim cestama koje su nam tu dale veliku podršku i zahvaljujući i Zagrebačkoj županiji koja je do sada u našu zonu, to moram iskreno reći, uložila
oko 7 miliona kuna. Naravno, tu je i ministarstvo, da ga sad ne spominjem, rada, poduzeća, gospodarstva, kako su se mijenjala imena ministarstva, oni su uglavnom nam izdvojili oko 7,5 miliona. Hrvatske vode su nam također sudjelovali sa 5 miliona kuna u infrastrukturi na što se tiče kanalizacije i vodovoda. I općina Pisarovina, uz kredit koji smo digli od 10 miliona kuna, ukupno smo uložili negdje preko 15,5 miliona kuna. Dakle, to je ono što smo mi do sada uložili u tu gospodarsku zonu bez ove zadnje investicije koju smo išli na EU fondove. Dakle, radi se o dosadašnjih oko 35 miliona kuna. U ovom drugom zadnjem natječaju gdje smo se pojavili i prijavili na EU fondove, iznos ukupne te investicije prema projektima projektanata je bilo negdje oko 16, nešto preko 16 miliona kuna. Međutim, u natječaju bilo je povoljnijih ponuda, tako da se to spustilo za nekdje manje od 2,5 miliona kuna. Tako da smo sada u situaciji da zapravo gradimo infrastrukturu, završavamo infrastrukturu u našoj gospodarskoj zoni, znači završavamo ceste u koje ukupno će biti uloženo, znači ovim projektom zadnjim, će biti uloženo oko 7 miliona 300 kuna, za parkiralište 3 miliona 200 tisuća kuna, za javnu rasvjetu 2 miliona 600 tisuća kuna i za hortikulturu oko 300 tisuća kuna. Dakle, to je taj projekat konačni kojim zapravo mi završavamo izgradnju infrastrukture u gospodarskoj zoni i stvaramo konačne uvjete za svih 72 poduzetnika koji su kupili zemljište u našoj gospodarskoj zoni, a do sada je izgrađeno 15 pogona. U tih 15 pogona je zaposleno neko preko oko 482 ljudi. Krenuli smo u idejni projekat i izradili idejni projekat rekreacijskog centra Pisarovina, kojim zapravo želimo izgraditi bazen sa teniskim i nogometnim igralištima, čime bi zapravo iskoristili ovaj višak toplinske energije koji se pojavljuje u tom postrojenju koji proizvodi sada električnu energiju od 1,2 MW, a višak toplinske energije koji za sada ide u zrak zapravo je potencijalni naš energent kojeg bi koristili onda i za bazen koji bismo gradili u ovoj zoni. U središtu Lekenika na adresi Zagrebačka 66 u tijeku su intenzivni radovi na rekonstrukciji društvenog doma i turističko-informativnog centra. O napretku radova vrijednih više od 8 milijuna kuna, ali i ostalim aktualnostima na području općine, razgovarali smo s načelnikom općine Lekenik Ivicom Perovićem. Evo, nalazimo se ispred Hrvatskog doma u Lekeniku koji je u fazi rekonstrukcije sukladno izdanoj građevinskoj dozvoli, ali isto tako potpori Ministarstva poljoprivrede kroz mjeru ruralnog razvoja, gdje je općini Lekenik dodijeljeno bespovratno 7 milijuna i 300 tisuća kuna za rekonstrukciju ovog doma. Ukupna vrijednost radova na ovoj investiciji je 8 milijuna i 92 tisuće kuna, uz to da za opremanje samog doma, osim ovih sredstava, predviđeno je 442 tisuće kuna, znači radi se o opremi koja će se nalaziti u velikoj sali, ali isto tako i u ostalim dijelovima Hrvatskog doma. Evo, danas smo imali koordinaciju sa izvođačem radova, nadzornim inženjerom i projektantom i evo, izvijestili su me da radovi idu svojim tijekom onako kako je to planirano, bez nekih problema u samom izvođenju radova, i trenutno smo u situaciji da nam je izdano od ukupne vrijednosti radova račun u iznosu od 1.700.000 kuna. Planirani završetak radova je početak 11. mjeseca i kako mi evo je danas prenio izvođač radova, znači građevinski obrt Radanović iz Siska,
radovi će biti završeni u planiranom roku. Sam dom će imati svoju namjenu, znači za sve mještane općine Lekenik. Ono što smo evo isto tako planirali i zbog čega je išlo se i na građevinsku dozvolu je bila dogradnja jedne male sale koja će koristiti za sve potrebna događanja koja su eventualno vezana uz mlade, ali isto tako njihova druženja, ali isto tako ili rođendane ili krstitke ili sve ono što je bitno u društvenom životu Lekenika. A mogu reći ne samo Lekenika, nego i šireg okruženja, znači svi oni koji će imati potrebu moći će koristiti taj prostor. Pa osim sale, znači nalazit će se prostori na gornjem katu koji će koristiti udruge s našeg područja. Evo imamo zaista dosta bogat taj segment društvenog života gdje imamo puno udruga. Evo najjača udruga je udruga umirovljenika koja broji preko 800 članova, ali isto tako u samoj domu je predviđen određeni prostor koji će služiti kao arhiv za potrebe općine Lekenik u samom potkrovlju ove zgrade. Tako da evo, zgrada će biti više namjenska i služit će prvenstveno mještanima ne samo Lekenika, nego cijele općine Lekenik. Uskoro narednih 10 dana potpisan je ugovor. Krećemo sa uređenjem prostora za šport i rekreaciju koji se nalazi ispod tribina na nogometnom igralištu u Lekeniku. Ukupna vrijednost projekta je 675.000 kuna. Od toga je potpora Laga Zrinska Gora Turopolje u iznosu od 349.000 kuna. Dolje će biti uređen prostor za teretanu koja je privremeno sad smještena u samoj slačioni nogometnog kluba Lekenik i za čije opremanje smo dobili potporu u to vrijeme Središnjeg državnog ureda za šport. Evo, hvala im na tome i mislimo kandidirati još neke projekte, ali u tom samom prostoru koristit će se i taj prostor za druge, tako kažem, tjelesne aktivnosti od aerobika i sveg onog što je vezano uz sport i rekreaciju i gdje će evo, i mladi, ali naravno svi oni koji to žele se moći rekreirati u tom prostoru. Pa jučer je potpisan ugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Evo ja se zahvaljujem na toj potpori. Potpora je zaista izdašna u iznosu od 500.000 kuna. Evo zahvaljujem se ministrici što je prepoznala projekt općine Lekenik, ne samo projekt općine Lekenik, evo moram reći da su bili kolege s područja naše Sisačko-moslavačke županije koja je stradala u potresu. Općini Lekenik je dodijeljeno bespovratno 500.000 kuna za sanaciju nogostupa u naselju Lekenik od Kolodvorske ulice u Lekeniku pa sve do izlaza sa autoceste, znači dobit ćemo jedan novi nogostup koji je ukupna vrijednost 609.000 kuna, znači općina Lekenik će participirati sa ovom razlikom od 109.000 kuna. Duljina tog rekonstrukcije nogostupa je oko 1100 metara. U općini Velika Ludina u tijeku je provođenje brojnih projekata. Prioritet u periodu koji dolazi bit će izgradnja sportske dvorane kako bi unaprijedio razvoj sporta. Radit će se na obnovi oštećene župne crkve Svetog Mihaela Arkanđela, a napravljen je i natječaj za dugoročni zakup poljoprivrednog zemljišta. Detalje o svemu ispričao nam je načelnik te općine Dražen Pavlović. Gospodine Pavloviću, prioritet u mandatu koji dolazi za vas bit će izgradnja nove sportske dvorane. Recite nam nešto više o toj investiciji i o vrijednosti. Pa gledajte, to je nešto što se mi već neko vrijeme pripremamo. Znači, mi smo uvidjeli da ova postojeća školska sportska dvorana koju ima škola nije više dovoljna za rad naših udruga sportskih i za inače sveukupni razvoj športa na našoj općini i krenuli smo na način da smo pored škole u samom centru Velike Ludine kupili jednu kuću staru i zemljište koje je dosta veliko, tako da smo već poslije te kupnje i promijenili prostorni plan
koji nam omogućava da sada i isprojektiramo, i sada je već u projektiranju, već smo napravili idejni projekat, bit će prezentiran uskoro. Napravili smo taj kako bi dvorana izgledala. Ona će biti dosta velika sa 500 sjedećih mjesta i znatno veća od ove postojeće sa većom i manjom salom, tako da bi ona trebala biti za dugi niz godina onda rješavati naše probleme. Dakle, ne samo sport, nego i sve one neke druge manifestacije koje se događaju, a ne mogu se događati na otvorenom, kakve smo već imali, onda je puno sigurnije kada imamo dvoranu pa se to može. Evo, mi možda bi naši građani mogli reći, možda nama ta sportska dvorana i ne treba, ali s obzirom da je sada vrijeme iskorištavanje europskih fondova, mi smatramo da bi barem 80 ili 85% vrednosti te sportske dvorane mogla financirati nama ili sufinancirati Europska unija, i zato ćemo ju i nacrtati, zato ćemo ju i izgraditi. I nadam se da će to biti u mandatu koji je ispred nas u sljedeće 4 godine. U svakom slučaju već negdje početkom sljedeće godine bit ćemo spremni za apliciranje na fondove Europske unije za taj projekat. Evo, to je još ovako jedna zanimljiva stvar. Dakle, to su sve ti neki projekti koji će se raditi zahvaljujući tim sredstvima Europske unije, jer da nema tih sredstava mi sigurno ne bi došli na ideju raditi dvoranu, jer ona neće koštati manje od 12-13 miliona kuna. Razorni potres u prosincu ostavio je traga i na sakralnim objektima, pa je tako stradala na području vaše općine župna crkva Svetog Mihajla Arkanđela. Vi imate u planu obnovu? Pa gledajte, to je sad već, crkva je naša već duže vrijeme, nekih 10 godina u obnovi Ministarstva kulture. Dakle, tamo se rade određeni radovi na interijeru crkve, na namještaju crkve, na oltaru i unutrašnosti crkve. To su radovi koji će se i dalje nastaviti, međutim, evo sad smo imali i taj statički pregled posle potresa, pokazalo se da je došlo do propucavanja zidova i svoda, i naravno tu će trebati još jedan detaljni pregled sa jednim elaboratom na koji način će se uopće to sanirati, i smatramo da će tu morati se isto nešto dobiti novaca ili iz ministarstva, ili će to možda čak i ministarstvo raditi, ili biskupija. Uglavnom, mi ćemo svakako u tome aktivno sudjelovati i nadam se da ćemo taj problem riješiti što prije. Ali naravno, na crkvi mi ne mislimo samo na te radove, dakle ovo je nešto što je došlo, nadamo se da će to se sanirati, ali mi mislimo i urediti crkvu, i već smo dali u izradu jedan troškovnik kako bi uredili pročelje. Crkva je prije nešto više od 20 godina uređena, dakle nova fasada je napravljena, popravljen je i krov, no međutim, evo, kako sve ima svoj vijek, tako je i to već došlo opet da je oronulo, i pročelje crkve bismo opet obnovili, to ćemo možda već ove godine ili sljedeće godine, da bi crkva opet zablistala u punom sjaju izvana. S ministarstvom ste u pregovorima i za državno poljoprivredno zemljište, proveden je natječaj, kakvi su daljnji planovi? Pa gledajte, evo, mi smo što smo prije mogli napravili po novom zakonu sve što je trebalo za državno poljoprivredno zemljište, dakle napravili smo onaj plan gospodarenja državnim poljoprivrednim zemljištem, to smo dobili suglasnost od ministarstva, i već prema tome smo napravili jedan natječaj za dugoročni zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, i mi se nadamo da ćemo tokom 4. mjeseca dobiti suglasnost ministarstva, jer na sve, kad je u pitanju državno poljoprivredno zemljište, na sve se mora dobiti suglasnost, na svaki korak od ministarstva poljoprivrede. Evo, to čekamo ovih dana, i kad to dobijemo, onda idemo na ugovore i ugovaranje sa onima koji su prošli na natječaju. Evo, na ovom natječaju će negdje oko 300 i nešto hektara otići iz onih privremenih ugovora ili iz nekakvog režima neobrađivanja zemlje u obrađivanje, ili sa privremenih ugovora na dugoročne 25 godina.